od početka projekta od 2017. godine preko 15 zanimanja, imali smo obuke na radnom mjestu za 15 čak zanimanja. Trenutno aktuelno jesu obuke za prodavce brze hrane i gotovih jela sa firmom Hipo Poslovi. Tu su nam potrebna dva praktikanta. Inače, to su mladi, treba da budu od 15, odnosno 18 godina do 35 godina, koji će se obučavati kroz 3 mjeseca rada na tom radnom mjestu, učiti kako da prodaju gotova jela, kako da prave brzu hranu, kako da uslužuju klijente, rade na kasi i tako dalje. Za sve vreme obuke oni će biti plaćeni određenu svotu novca koja će pokrivati ishranu i prevoz, a na kraju najbolje će moći da dobiju i ponudu za posao i da zasnuju radni odnos. Drugo zanimanje jeste pomoćni građevinski radnik sa firmom Napredak DOO. Također, 3 radnika su nam potrebna, obuka će trajati 3 mjeseca, isti uslovi, mladi od 18 do 35 godina, bit će plaćeni tokom obuke i na kraju svakako mogućnost da se zaposle u firmu. Što se obuka tiče i u Niškom okrugu, imamo 3 otvorena javna poziva, to su za zavarivače, za pomoćne radnike na CNC mašini, kao i za radnike u proizvodnji optičkih vlakana.